Na današnji dan se rodio kultni američki glazbenik Johnny Cash. Bio je jedan od najpoznatijih izvođača country glazbe, a zvali su ga i Čovjek u crnom. Nosio je crninu kako bi odao počast siromašnima i gladnima i svim životima koji su mogli biti, a nisu. U svojoj glazbenoj karijeri, koja je trajala preko pola stoljeća, objavio je više od 1500 pjesama. Prodao je više od 50 milijuna ploča i osvojio 14 Grammyja. Najpoznatiji hitovi su mu I Walk the Line, Folsom Prison Blues, Ring of Fire, Hurt i Man in Black. Vrlo brzo se proslavio, a osim specifičnog glasa i poznatih hitova, publika ga je voljela i zbog njegove doze buntovnosti i otpora prema autoritetu. Teret slave mu je bio prevelik, pa se borio s ovisnošću o alkoholu i amfetaminima, zbog kojih je i uhićen čak 7 puta. Osim sviranja, okušao se i u glumi, u filmovima i serijama. Preminuo je u 71. godini života 2003. godine.